7 godina. Festivalsko dijete, Viva Festa, preživjelo i male boginje i velike ljubavi. Obišlo koronu i nastupa 7. godina i uživo i online i na svaki mogući način. Ne damo se, ne predajemo se. Za 7 godina pristiglo nam je negdje preko 10.000 filmova i 150 zemalja svijeta. Samo ove godine stiglo je 1775 filmova iz 130 zemalja svijeta. Pa šta više, kroz naše festivalske žirije prošlo je preko 50 istaknutih filmadžija i umjetnika i ekologa i razni ljudi od struke. Šta ima reći poslije svega toga? Filmovi u kategoriji ekologija, religija, turizam i omladinski imaju svoju šansu, imaju šansu i gledaoci da putuju sa nama kroz naše turističke filmove, mogu da putuju svijetom, mogu da putuju sa dušom, sa svim onim što nose u svojoj duši, da se druže sa filmom. A film je nešto što je nevjerovatna mogućnost čovjeka da pobjegne od briga, od tegoba, da bude čovjek sa dušom i zdravim tijelom. U zdravom tijelu zdrav duh, a festival je zdrav ako napreduje. Idemo naprijed.